Pozdrav, ja sam Mislav, novi inspektor. U današnjem kratkom videu ću vam predstaviti Audi A4 Caravan iz 2017. godine sa 2.0 dizelskim motorom snage 140 kW. Vozilo ima pređenih 224 000 km. Te od važnije opreme možemo izdvojiti prednja ksenon svjetla, te prednje parkirne senzore. Evo imamo dva sitnija oštećenja na prednjem braniku. Vozilo dolazi na aluminijskim felgama 20 cola sa ljetnim gumama. Znači, više manje na svakoj felgi imamo tragove oštećenja. Evo, desna strana vozila je u urednom stanju, stražnja stakla su tonirana. Imamo i krovne nosače. Manja ogrebotina na kvaki. Straga. Za istaknuti su stražnji parkirni senzori. Evo, lijeva strana vozila. Uredno stanje, bez nekih vidljivih oštećenja. Vozilo smo također provjerili i sa našim mjeračem za debljinu laka, kako bismo utvrdili da li je vozilo bilo naknadno lakirano. Unutrašnjost izvedena u tkanini. Naslon za ruku. Uredno stanje. Sprijeda, sva četiri podizača su električna, retrovizor, elektropodesivi i grijani, vozačevo i suvozačevo sjedalo, podesivo po visini. Bočnice su u dobrom stanju, ali ovdje se malo po sjedećem dijelu vide tragovi korištenja. Imamo naslon za ruku. Također i ovdje na ovom sjedalnom dijelu. Evo, vozilo ćemo sada pokrenuti. Znači, vozilo uredno radi. Na tabli se prikazuje greška za istrošenost kočionih pločica. Kočione pločice su nove, međutim senzor za debljinu pločice je neispravan, pa će se to riješiti. Evo, od važnije opreme unutrašnjosti možemo izdvojiti kožni multifunkcionalni volan sa limitatorom, GPS navigaciju, imamo i automatski dvozonski klima uređaj sa grijanim sjedalima, odabir modova rada, S-tronic automatski mjenjač. Vozilo je također provjereno sa našim dijagnostičkim uređajem s kojim smo utvrdili da na vozilu nema nikakvih grešaka izuzev ove prikazane na tabli. Odličan pregled Caravan iz Audija. Potentan motor niske potrošnje. Ovaj automobil možete rezervirati preko Neostarove platforme, na njega vam dajemo 6 mjeseci jamstva, te ga je također moguće financirati putem leasinga. Očekujem vas na probnoj vožnji da vam pokažem ovaj auto. Hvala lijepo.